Vojnici, pozivam vas da date zakletvu ponavljajući za mnom glasno riječ. Ja. Ja, vojnik Vrhovčan. Zaklinjem se čašću i životom. Zaklinjem se čašću i životom. Da ću braniti. Da ću braniti. Teritorijalni integritet. Teritorijalni integritet. I ustavni poredak. I ustavni poredak. Svoje otadžbine Republike Srpske. Svoje otadžbine Republike Srpske. I vjerno služiti interesima njenog naroda. I vjerno služiti interesima njenog naroda. Tako mi Bog pomogao. Tako mi Bog pomogao. Čestitam vam na upravo datoj zakletvi.